Hakuna Matata, to jest bez brige. Hakuna Matata, krasnih riječi je zbir. Hakuna Matata, nije puki hir. I umjesto brige stiže sreća i mir. Filozofija bez ferera. Hakuna Matata. Hakuna Matata? To je naš moto! Što je moto? Ništa, što je se s moto? Čuj, mali, te riječi su kraj svih tvojih problema. Točno, nek ti Pumbaa bude primjer. Znaj, kad on biješe prasac mlad. Kad ja bijem prasac mlad! Izvrsno. Hvala. Zbog čudne arome bilo ga je sram. Jedan vjetar i ostao bi sasvim sam. Ja sam nježan kod svijet, premda hodam bos. Mrzim kad netko zbog mene stisne nos. Ja nisam kriv. Nije kriv. Nisam kriv što sam živ. A zašto je živ? Nisam kriv što smrzim. Nije kriv. Svaki put kad... I Pumbaa, ne predvjeto me. O, oprosti. Hakuna Matata, krasnih riječi je zbir. Hakuna Matata, nije puki hir. Umjesto brige stižu sreća i mir. Pjevaj, sinko! Filozofija bez felera. Hakuna Matata. Dobrodošao u naš skromni dom. Živite. Živimo gdje god da si volja. Je, dom je gdje su zalihe. Predivno je. Da. Gladan sam. Tako sam gladan, mogao bi pojesti cijelu zebru. Je, baš nam je ponestalo zebri. Antilopu? Nja. Nilskog? Jok. Čuj, mali, ako živiš s nama, jedeš što i mi. Hej, vidim pravo mjesto za ličinke. Što je to? Ličinka, a što bi bilo? Ja, gadno. Baš ko piletina. Sluzavo, ali je gušt. Ovo su rijetke delicije. Pikantna i baš ugodno hrskava. Zavoljiš se si. Verem ti, mali, to je život. Bez pravila, bez odgovornosti. Ovo je nadjeven kremom. Što je najbolje, nema briga. Onda, dečko? No dobro, Hakuna Matata. Sluzavo, ali je gušt. Tako je. Hakuna Matata.